da se ovakva krađa, kao i ona krađa iz afere INA, to jest plinske afere broj 1, dogodila u Francuskoj, u Češkoj ili u Litvi, već bi pala vlada, a niz dužnosnika bi sjedilo u istražnom zatvoru. Najnovija plinska afera doista je šokirala sve pristojne ljude u Hrvatskoj. Ovako otvoreno krasti doista je neprihvatljivo. Kupovati skupo plin za HEP, pa taj isti plin u bescjenje prodavati Vujnovčevom PPD-u kako bi ga taj Vujnovac po 900% višoj cijeni prodavao gradskoj plinari Zagreb, jest neviđeno u europskim okvirima. Hrvatski građani u samo 10 mjeseci izloženi su već drugoj pljački na istom temelju, to jest na trgovanju plinom. A u oba slučaja je riječ o ogromnim krađama koje moraju plaćati upravo hrvatski građani. Hrvatski građani izloženi su bolesno visokim cijenama osobnih i higijenskih potrepština i neviđeno niskim plaćama, koje možemo nazvati uvredom za dostojanstvo svakog čovjeka. Svaki hrvatski građanin, kad svakodnevno izlazi iz trgovine, treba se sjetiti da je svoju kupovinu platio 30 ili 50% više upravo zbog afera kao što je ova, koju ću sada ukratko opisati. Dakle, plinska afera broj 2. HEP od INE, po nalogu Plenkovića, kupuje plin za 47 eura. Prodaje ga Vujnovčevom PPD-u za 10 eura. Da bi ga Vujnovac prodavao gradskoj plinari Zagreb, kojom upravlja gradonačelnik i Možemovac Tomašević, za 106 eura. Ovako otvoreni lopovluk nisu vidjeli ni afričke diktature. Andrej Plenković, Frane Barbarić i Tomislav Tomašević odnose se prema novcima poreznih obveznika poput pijanih milijardera. Reakcija pak društvenih elita na ovu neviđenu, šokantnu aferu jest sramotna. A reakcija parlamentarne oporbe na ovu aferu za svaku je osudu, jer je nedostatna te se temelji čisto na zadovoljavanju forme. Valja podsjetiti da su upravo PPD i Vujnovac zajednički projekt SDP-a, HDZ-a i HNS-a. Stoga ne čudi blaga reakcija SDP-a i ostale oporbe, izuzevši MOST, na ovako brutalnu aferu. Afera Plin broj 2 posljedica je afere Plin broj 1 iz kolovoza 2022. na koju su sve relevantne strukture zašutjele. DORH je ograničio i zaustavio istragu, a mediji i politički čimbenici su na tu aferu zaboravili. A sve po nalogu Andreja Plenkovića. Osobno mogu svjedočiti uvredama i vrijeđanjima upućenima meni, zato što sam stalno upozoravala na razaračke posljedice korupcije.